Znači to je ta isto jedna treća pozornica koja nam postoji na Lopudu. Tako je, točno. To je božanstveno mjesto, ta tvrđava Franjevačkog samostana koja je ko jedno malo prirodno kino, međutim tu imamo problem sa limitom, znači tu smo do 80-90 maksimalno mjesta u publici, a interes i zanimanje javnosti je puno veći, tako da ne želimo nikoga uskratiti i nastojat ćemo da to budu baš onako društvena zbivanja koja su otvorena i pristupačna svima koji žele biti dio toga. Otok Lopud pored Dubrovnika ima 200-tinjak stalnih stanovnika, ali svakog ljeta postaje jedno od najuzbudljivijih mjesta na kulturnoj karti regije. Kreativna platforma Ponte Lopud generira čak 3 festivala koji su samo nekoliko godina postali više od glazbenog, filmskog ili književnog događaja. Lopud je postao prostor susreta, razmjene i inspiracije. Tko su žene iza tog posebnog festivala, kako izgleda spoj džeza, otoka i međunarodne umjetničke scene i što sve znači graditi karijeru u džezu u Hrvatskoj izvan nje, odgovore tražimo sa dvije izvanredne dame, producenticom, komunikatoricom i kulturnom poduzetnicom Tildom Bogdanović i Tanom Aleksom, hrvatsko-američkom vokalisticom, skladateljicom i producenticom. Obje su suosnivačice festivala koji spajaju otok i svijet. Dobrodošli u svijet Ponte Lopud. Tilda, Tana, dobar dan vam. Kako ste se vas dvije spojile? Tilda, ajde ti prvo. Hvala Krešo na pozivu i lijepi pozdrav svim gledateljima, slušateljima. Sretne smo da smo zajedno ovdje. Na Lopudu je prvo počeo se događati film u vrijeme korone kad nam je bilo dosadno i kad smo htjeli napraviti nešto što će malo oživjeti i naš svijet i otok sam po sebi. I na tom filmskom festivalu prvom Tana i Antonio su bili gosti, svidjela im se atmosfera i prišli su nam, odnosno predložili su da krenemo zajedno i u svijet džeza. A kad je Tana u pitanju, onda tu nema dileme o tome hoće li to biti dobro, hoće li to biti kvalitetno, hoće li to biti uspješno. Tako da na prvi klik krenule smo planirati već sljedeću godinu kako džez dovesti na Lopud. Imamo što sad? 5 izdanja filma, ovo je peto izdanje filma, 3. izdanje džeza i bit će drugo Book Bridge-a. Možeš li samo kratko pojasniti o platformi i o festivalima koji se događaju? Pa evo, s obzirom da smo spontano krenuli s filmom, pa smo se nadogradili s džezom, a onda se pojavila inicijativa o književnosti, shvatili smo da bi trebalo ta 3 projekta nekako objediniti, da budu prepoznatljivi, da budu pod zajedničkom kapom, tako da je kreativna platforma nekakav prirodni krov ova 3 događanja i tih naših kulturno-umjetničkih manifestacija koje Lopud oživljavaju tijekom sezone. Znači, mi započinjemo sezonu s filmom, završavamo sa književnošću, a džez je onaj bombon u sredini koji povezuje sve to zajedno. Koji je koncept Tana kod džeza, pa ćemo onda kasnije i kod filma ispričati? Mislim, ovo je malo neobičan festival i kako to da ti je došlo da to baš bude na Lopudu? Pa mislim, kao što je Tilda govorila, kad sam prvi put bila na otvarenje prvog Ponte Lopud film festivala, koje je Tilda naravno pokrenula, inspiriralo me da organiziram i jazz festival pod sličnom modelu i pod istim imenom i organizacijom kao i filmski festival. Kad sam se obratila Tildi oko stvaranja tog jazz festivala, riskirala je sa mnom, naravno, mislim, to je riskantno započeti novi jazz festival iza pandemije, mislim, to je malo ludo, ali ovo se partnerstvo stvarno pokazalo iznimno uspješnim i inspirativnim i nikad u životu sam radila s tako talentiranom, dobrodušnom, sposobnom ženom i jako sam joj zahvalna što je svojevoljno krenula na ovo putovanje sa mnom. I jazz festival kao festival je drugačiji od druge festivale. Kao samostalna umjetnica svjesna sam vrijednosti vremena i prostora koje je potrebno za obradu životnih iskustava i potpuno
uživljavanje u trenutak što potiče kreativnost. I također sam svjesna koliko se rijetko takve prilike nude nama, glazbenicima, ne? A Pontalopo Jazz Festival je bazirano na tome. Pružiti umjetnicima u različitim fazama njihove karijere priliku za rast i osjećaj inspiracije. A kako uspijevaš dobiti tako poznate zvijezde? De facto imala si sve osvajače Grammy-a što je pandan u glazbi, ono što su Oskarovci na filmu, i očito je njima taj format koji si osmislila da 3 dana budu na jednom mjestu. Shvatio sam da to kod vas jazz muzičara nije baš tako često da budete 3 ili 4 dana na jednom mjestu, da se družite i da ste onako da možete sami još kreirati na licu mjesta, da često se budite svaki dan u drugom gradu, letite avionom s jednog kraja na drugi kraj svijeta. Nekako je takav život, tako da je ova prilika na Lopudu im je očito bila nešto vrlo atraktivno. Da, nije samo atraktivna za ovi koji dođu, ove naši sudionike, nego i ovi koji dođu svirat na festivalu, jer inače kao glazbenik ili kao glazbenike stižemo negdje, jedemo, sviramo, putujemo dalje idući dan ujutro. Znači, nemamo prostora, nemamo vremena. A ideja iza ovog festivala je da pozivamo te 3 grupe za 3 koncerte, Bands in Residence, takozvani, da dođu ostati na otoku tijekom cijelog festivala. Znači, u početku kad sam počela pozivati te ljude, odgovori su bili: ne razumijem, sviramo 1 dan, ali tamo smo 4 dana. Možeš mi, molim te, objasniti zašto? Jer to je kao za njih, naš mentalitet kao glazbenike na turnejima je kao gubimo vrijeme, stalno gubimo vrijeme. Znači, ako imamo nekakav day off, onda to znači da nemamo plaću, nemamo stalno moramo imati nešto. Tako da ovaj cijeli koncept je potpuno drugačiji za njih, ali tek kad stižu na Lopudu, kad shvaćaju koji je koncept i zašto smo to stvorili, oni stvarno imaju taj osjećaj da kako bi rekla, stvorimo nešto skupa što je jako intimno i jako ekskluzivno i jako posebno. A Tilda, kakva je magija filma? Znači, što se događa na filmu? Ovdje imamo 3 koncerta, sviraju, jazzeri vole improvizirati, džemat zajedno, pa onda to traje do dugo u noć u prekrasnom parku hotela Grand. A što se događa s filmašima? Ko su isto masters, znači ko su nam gosti i ko su s druge strane polaznici radionica, odnosno s kim se druže dobitnici Oscara i prenose svoja znanja? Pa koncept je sličan, a opet dosta različit. Sličan je po tome što imamo velike umjetnike iz svijeta filma, isto kao i iz svijeta džeza, i imamo mlađu generaciju isto tako filmskih umjetnika, već afirmiranih, koji su spremni, koji žele i koji naprosto jedva čekaju biti sa tim svojim idolima, nazovimo ih, kolegama koji su se već stvarno proslavili, i učiti od njih, razmjenjivati mišljenja, dobijati njihove savjete. I u stvari Ponta Lopud je najviše umrežavanje i povezivanje i pokretanje nekakvih novih ideja, novih projekata između umjetnika. Različiti su film i jazz po tome što je film na određeni način statičan, znači mi imamo večernji program gdje se prikazuju filmovi naših gostiju koji su već snimljeni, a jazz je umjetnost koji nastaje na licu mjesta, znači na pozornici, na stage-u gdje umjetnici daju sve u svoju energiju publici i po tome se razlikuju. Ali konceptualno po danu i jedan i drugi festival, a isto tako će biti sa Book Bridge-om koji ove godine kreće po prvi put ozbiljno, znači razmjenjujemo znanja, događaju se master klasovi u našem prekrasnom, freško obnovljenom Kneževom dvoru na Lopudu, gdje svi nakon tih iskustava i nakon tih predavanja i radionica izlaze oplemenjeni i obogaćeni. A navečer je vrijeme za publiku, za druženje, za uživanje u filmu, u glazbi i u
čitanju, pisanju, recitiranju, sve ono što pruža Book Bridge. Projekcije su bile na plaži sve ove godine do sad. Tako je, bile su na plaži i to je stvarno jedna prekrasna atmosfera, jako lijepo sve skupa izgleda, publika leži na ležaljkama, ali ipak ima jedan nedostatak, po noći blizina mora ipak donosi nešto malo više vlage nego što je to malo dalje od same plaže. Tako da smo se ove godine odlučili, idemo u taj naš predivni vrt hotela Grand, koji je inače središte otoka i koji je i kroz povijest bio jedno mjesto susreta Lopuđana gdje su se događala sva društvena zbivanja tog otoka. Sve do rata, pa evo, sad mi nastojimo i nakon toga svega da taj Grand i dalje živi i da bude mjesto gdje se događaju sve one lijepe umjetničko-kulturne manifestacije. Ali tu nije to jedina lokacija za filmske projekcije. Imali smo onu jedinstvenu projekciju u Samostanu zahvaljujući sponzorstvu baronice Francesche von Thyssen. Dakle, ona nam je stalna partnerica. Imali ste, tu je baš i Antonio svirao bubnjeve, tako, na Birdmana, na Oskarovca. To je, i gledali smo Navalnoga prije de facto nego što je dobio Oscara. Znači, to je ta isto jedna treća pozornica koja nam postoji na Lopudu. Tako je, točno. To je božanstveno mjesto, ta tvrđava Franjevačkog samostana koja je jedno malo prirodno kino, međutim tu imamo problem sa limitom, znači tu smo do 80-90 maksimalno mjesta u publici, a interes i zanimanje javnosti je puno veći, tako da ne želimo nikoga uskratiti i nastojat ćemo da to budu baš onako društvena zbivanja koja su otvorena i pristupačna svima koji žele biti dio toga. Tana, možeš li nam samo par reći o Antoniju i o vašem tom zajedničkom radu, jer ne vjerujem da publika ova koja će nas gledati zna puno od detalja o vašem zajedničkom radu i o nekom tvom putu, jer si sad upravo na turneji, ako se ne varam, bila si nedavno u Zagrebu. Bila sam nedavno u Zagrebu, svirala sam sa svojim bendom, zapravo to je nekako druga priča. Imala sam koncert u Tvornici u sklopu Jazz HR festivala i pozvala sam zapravo slovenskog basistu Jošta Lampreta, jednog od naših prvogodišnjih sudionika, da svira s mojim bendom. Tako da taj Pontalopud Jazz Festival je stvorilo puno tih ljudi ovih prijašnjih sudionika su zajedno stvorili bendove, snimali albume, a sve zbog povezanosti na Lopudu, tako da je to nešto jako pozitivno. A što se Antonio tiče, naravno mi smo u braku, mi dosta radimo skupa, snimili smo više od 9 albuma skupa, ja pjevam u njegovom bendu, on svira u mom bendu. I putujemo po cijelom svijetu. Mi smo stalno na turneji zajedno i dijelimo glazbu, umjetnost, kultura i on je zapravo bio sa mnom kad smo išli na otvarenje Pontalopud Film Festivala prvi put i mi smo zajedno diskutirali kako je to bilo predivno. To je nakon pandemije, nakon lockdowna u New Yorku gdje smo prije živjeli, imati tako nešto posebno, intimno, ekskluzivno, a bili smo oduševljeni sa pričom, sa cijelom pričom, tako da smo i on je bio potpuno da počnemo raditi nešto i on je stalno i uvijek moj najveći support i ne bi to mogla bez njega, naravno. Ali inače, znači, radi se o jednom, Antonio Sanchez, jedan od najpoznatijih jazz bubnjara, ali tako, više isto tako puta i dobitnik Grammy-a i nominiran za Grammy-e 4 puta, jel? Ima 4 Grammy-a, a nominiran je više od toga i isto je bio nominiran naravno za soundtrack od Birdmana koji je radio za Oscara i dobio je puno nagrade vezano za Birdman i taj Birdman je zapravo stvorilo za nas, za mene i za Tildu, taj most između film i džeza i tako smo zapravo dobili tu cijelu ideju, jer Antonio je došao svirati live screening od Birdmana u Tvrđavi gore u Samostanu
I onda smo poslije tog koncerta ili screeninga mi smo onda najavili da će do godine biti jazz festival. Pa dobro. Tilda, u čemu je prvo korona bila? Što je korona promijenila u tom životu da se dogodila Ponta Lopud i očito i Tani isto su se planovi promijenili nakon korone. Sad je Tana, ako se ne varam, u Barceloni. Tilda, ti si cijelu godinu na Lopudu. Ti si jedna od ti tvoja obitelj si jedna od tih 200 tinjak ljudi koji žive na Lopudu cijelu godinu. Kako to izgleda? Evo, tako, to je, znaš, kad se neke takve vrlo ozbiljni preokreti u životu dogode, najbolje je kad nisu planirani. Tako je bilo i kod nas. Mi smo došli na Lopud jer tu imamo kuću kad je krenula korona, povukli djecu iz škole da se sklonimo na par tjedana, onako dok ne prođe ta cijela pošast. Ali evo, već je prošlo i 5 godina da smo tu. Tako da to je stvarno jedna od najvećih promjena u mom životu, kad uvijek sam jako puno radila, produkcija i organizacija je vrlo dinamična i u tom periodu kad je korona počinjala imala sam nekoliko festivala u Dubrovniku u pripremi i nekoliko velikih projekata i kongresa i kad sam shvatila i osvijestila da sve to što je stalo nije moja krivica i ne mogu ništa mijenjati, onda sam se opustila i počela uživati to gdje jesam i kako mi je. I shvatila sam da u biti da je to najljepši period mog života, taj boravak na Lopudu u vrijeme covida, neovisno i o blokadi, neovisno o svim tim problemima koje smo imali svi zajedno, ali kad se budiš ujutro bez zvonjarina, bez alarma i kad radiš što te volja po cijeli dan i naravno da dođeš do nekakvih ideja kako bi se nešto moglo početi događati, početi raditi. Evo, tako je. Spontano smo ostali na Lopudu i spontano je došlo do ideje da se krene raditi nešto u umjetnosti, u kulturi, na samoj lopudskoj sceni i evo, Lopud je zamijenio Dubrovnik što se tiče mene i mojih aktivnosti. I evo, sretna sam što je to prepoznato i što raste dalje i što smo skupili toliko jedan fantastičan produkcijski tim prijatelja, ljudi koji osjećaju, vole Lopud prvenstveno, a isto tako imaju želju biti dio ovih priča koje gradimo, Krešo. A ti si isto jedan od njih. Pa malo koristimo špicu za promociju, vidjeli smo u svakom bloku reklama, smo najavljivali festivale. Ajde ti samo dan, Tilda, reci za one koji gledaju, koji prvi put čuju za Ponte Lopud, samo koji su datumi i da vidimo ko su nam gosti ove godine. Znači ti za film, pa Tana neka najavi svoje muzičare. Može. Znači, ovogodišnji 5. Ponta Lopud film festival održava se od 26. do 28. lipnja. I evo, sretni smo da imamo jedan sjajan tim umjetnika koji nam dolazi, koji nas podržava, čije ćemo filmove gledat i koji će podučavati naše sudionike na masterclassovima. Već smo spomenuli Shona Bakera, znači ovogodišnjeg dobitnika rekordnog broja Oscara sa svojim filmom Anora, kojeg ćemo, evo sad najavljujem, isto tako imati priliku ove godine gledati na Lopudu uz najavu samog Shona Bakera. Zatim nam na Lopudu gostuje Dragan Bjelogrlić iz Srbije, inače glumac, producent, redatelj koji jako puno toga stvara i imat ćemo priliku gledati njegove čuvare formule. Treća večer festivala rezervirana je za hrvatsku premijeru filma On Swift Horses kojeg režira redatelj Daniel Minahen, inače poznat po režijama serija puno više nego filmova. Radio je i Game of Thrones, već je bio na dubrovačkom području prije više godina. Ali evo, sad se po prvi put vraća sa svojim filmom koji je ove godine izašao i kojeg ćemo imati priliku po prvi put u Hrvatskoj gledati upravo na Lopudu, a uz njega je i producent filma gospodin Peter Spears, Oskarovac, koji s nama surađuje od početka Ponta Lopud film festivala i uz njegovu podršku imamo te sjajne hollywoodske zvijezde koji su nam došli na Lopud i bili dio naše priče. Pa evo, spomenut ću Edwarda Nortona, spomenut ću Frances McDormand, Joela Coena, koji su uz pomoć Petera Spearsa došli k nama.
A uz ova tri gosta s nama je gospodin Rajko Grlić koji je jedna od ikona hrvatske filmske umjetnosti i koji je već lani nam poklonio svoje povjerenje, bio na Lopudu, oplemenio ovaj festival, dao nam jako puno savjeta i stvarno uživamo što je i dalje dio ove naše priče. Tu je još dosta umjetnika, spomenut ću još samo Suzanu Perić, gospođu Suzanu Perić, jednu vrhunsku glazbenu urednicu koja je radila veliki broj velikih filmova i serija, a isto tako nesebično poklanja svoje vrijeme i znanje mladima i održava masterclassove za njih, tako da evo, to je što se tiče filma, ajmo reći, u osnovnim crtama. Jel nam prošlogodišnja premijera je bila, ako se ne varam, Sljepčevića kod nas, među ostalim, znači, nam dolazi ponovo ove godine, ako se ne varam. Tako je, dolazi nam Nebojša i ove godine i skupa sa gospodinom Grlićem će držati jednu zanimljivu radionicu. Imali smo znači Nebojšinu premijeru lani, a imali smo i Matea Garonea i o Capitano. Tako da veselim se što Lopud postaje i mjesto premijernih filmskih izvedbi, a ono što je u stvari što sam htjela malo prije spomenuti, pa ću sad iskoristiti priliku, jedna od posebnosti Ponta Lopud festivala je što nisu natjecateljski, što su to druženja i na neki način možda smotre umjetničke gdje se upravo bez ikakvih tenzija i bez ikakvih velikih iščekivanja događa umjetno suradnja i nekakvi novi planovi za budućnost. Ok, Tana, ove godine imamo bubnjaricu kao mastericu, ili kako bi preveli na hrvatski, master in residence? Da, imamo treće izdanje Ponta Lopud Jazz Festivala će se održati od 28. do 38. zadnji vikend u 8. mjesecu i veliki nam je čast da ćemo imati Master in Residence Terry Lynn Carrington, koja je jedna od najpoznatijih bunjarica u džezu, takozvano NEA Jazz Master, Doris Duke, umjetnica i četvorostruko Dobitnica Grammy-a. Dobitnica Grammy-a, da. Ona je bubnjarica, skladateljica, producentica i ona isto vodi na Berklee College of Music Institute for Gender Justice, tako da je to jako važno meni. Svi koji mene poznajete, ja sam velika jazz feministica i ja mislim da će ona imati puno interesantnih stvari prenijeti našim sudionicima i još ona je napisala nedavno jednu knjigu. U jazz svijetu mi imamo jednu seriju knjiga koja se zove The Real Book i to su 5 ili 6 knjiga koji su kao enciklopedija jazz povijesti i to su samo kompozicije od jazza koji su naši standardi. A Terry Lynn prije nekoliko godina je primijetila da zapravo od tih 6 knjiga su bili manje od 100 skladateljice koje su bili u toj knjizi i ona je napravila prvi voljum od The New Jazz Standards i to je fokusirano na ženske skladateljice kroz povijesti i jedan od njezinih masterklasa će biti bazirano na to. Mi ćemo naučiti neke te pjesme i to će biti veliki jam session za sudionike i oni će naučiti nešto novo, neke nove standarde iz povijesti džeza. A sad, reci, završi ako imaš još jesmo li sve spomenuli? Samo ne koncerti. Znači, a našem koncertnom programu imat ćemo barem meni revolucioniranih umjetnika Ben Wendell Quartet, Sophia Ray i Michael Mayo. Oni su izvanredni glazbenici i imaju različite perspektive. To isto želim predstaviti na Lopudu da jazz kao kišobran je velik
i ima puno ispod tog kišobrana. Znači, jazz je meni sloboda. Jazz znači puno stvari, a mi zapravo sad u jazzu uzmemo detalje od world musica, od elektronske glazbe, od rock alternativa, od, mislim, sve. Tako da Sophia Ray dolazi sa Latin American influence, Michael Mayo je jako interesantan pjevač koji koristi neke looping i efekt pedale, ali on je isto malo više tradicionalno u jazzu, a onda Ben Wendell je potpuno suvremeni jazz umjetnik koji je predivan kompozitor i svi su jako različite i ja mislim da će ovogodišnji program biti svi će uživati u glazbi. Znači imamo svjetsku klasu filmaša, svjetsku klasu džezera. Je li vam teško jednom i drugoj to organizirati? Kako se u stvari sve to financira? Mislim, Lopud je mali, i nema puno ljudi, Dubrovnik je velika atrakcija, ali dovesti sve te ljude na Lopud je vjerojatno i logistički, ali i financijski zahtjev. Ne znam, kako se pokrivate? Evo, prvo za Jazz Stana, pa da onda Tilda kaže kako je dobila podršku i od koga je dobila podršku sve ove godine. Pa mislim, jako je teško organizirati nešto ovako, pogotovo jazz je jedna nišna žanra, tako da nije recimo tako seksi kao što je film, ali ljudi imaju jedan respekt za jazz. Oni znaju da je jazz da je to jedna vrsta glazba koja je poseban i kompleksni, ali može se dobiti puno od toga. I naši sponzori, partneri. Sponzori i partneri su svjesni toga i svi koji su do sada bili na našem festivalu shvaćaju koliko je zapravo važno imati te koncerte i vidjeti ljudi iz svijeta koji dolaze iz Amerike, iz Meksika, iz Japana, iz Puerto Rika, iz Europe, iz Australije, mislim, imali smo, to je stvarno međunarodni program, međunarodni festival i ja mislim da naša publika, naši sponzori, naši partneri to svi ne samo prihvaćaju, nego njima je drago biti dio toga. I oni koji su bili prošle godine na festivalu su se onako, koliko shvaćam, oduševili, uvjerili da je to nešto što vrijedi podržati. Da, naravno. A samo da nešto pojasnimo ljudima, kad ti tražiš neku riječ, to je zato što si cijeli život u stvari u Americi. Ti si Hrvatica iz Hrvatske, iz Dubrovnika, živjela si svugdje, ali si cijeli život u Americi, zar ne? Tako da to bude ljudima jasno zašto nekad tražiš padež ili tražiš pravu riječ, jer ti je bilo puno lakše na engleskom, ne? Pa naravno. Ja sam naučila hrvatski sa 14 godina kad sam se preselila u Zagrebu i nisam nikad bila školovana. Ja sam uvijek bila na neki međunarodni program, išla sam u IB u Zagrebu, tako da je sve bilo na engleskom, a ja sam ovako na sluh naučila hrvatski, tako da oprostite moje padeže, nikad neće biti prave, ali trudim se. Tilda, tko su sponzori, kako funkcionira Ponta Lopud klub, to je nešto jedinstveno što imaš i kako, je li sad već ljudi prepoznaju to što radite na Lopudu? Pa znaš što, Krešo, svake godine je novi rulet. Jer radit kulturne programe, a posebno još to radit na otoku je sigurno onako veliki izazov. Puno je skuplje nego kad se to radi u gradu ili kad je to nešto masovno i nešto veliko i kad je to neka ultra ili kad je to nešto sasvim drugo što ima ili tradiciju ili ogromnu publiku. Mi smo na određeni način butik manifestacije, smo na otoku, tako da nije jednostavno animirati sponzore i ponuditi im neke klasične standarde za koje se sponzori vezuju kad idu svoje novce ulagati. Sad je li to veliki umjetnički događaj ili je to nogometna utakmica ili prvenstvo, o tom potom nije bitno,
Ali evo, imali smo sreću sve ove godine da smo uspijevali zatvoriti budžet. Nismo nikad zarađivali, ali to nam nije ni bio primarni cilj. Ono što ti spominješ, Ponta Lopud klub, to je stvarno nešto na što sam strašno ponosna i sretna što postoji. S obzirom da je Lopud jedan poseban otok kojeg je prepoznalo, ajmo reći, na desetke zanimljivih obitelji iz cijelog svijeta koji su se odlučili ovdje ili kupiti neke stare ruševne kuće ili zemlju i napraviti svoj novi dom u kojem borave dio godine. Ti ljudi su prepoznali prvi naš filmski festival kao nešto što se može poistovjećivati s Lopudom i što se njima sviđa kao oblik kojim se Lopud promovira. I prišli su nam i ponudili su svoju pomoć i mi smo shvatili da bi trebalo to na određeni način, ne mogu reći institucionalizirati jer nemamo službenu formu Ponta Lopud kluba, ali Ponta Lopud klub okuplja pojedince, individualce koji žele podržavati i koji uistinu nesebično podržavaju sve ove naše aktivnosti na Lopudu. Tako da, zahvaljujući njima i naravno klasičnim sponzorima, smijem li ja ovdje spomenuti nekoga od njih? Naravno, zato te pitam da kažeš ko nas je podržao i ko su najveći sponzor, jer njima treba zahvaliti, ovo je prilika. Mi smo upravo ste i odlučili da je jako teško ići prema sponzorima sa 3 projekta. Pa smo sa Ponta Lopud kreativnom platformom objedinjujemo sve. I sve što se događa u smislu skupljanja u tu našu zajedničku blagajnu raspoređuje se prema potrebama sve 3 manifestacije. I ove godine smo imali sreću da nas je prepoznala Coca-Cola, da je odlučila biti naš naslovni sponzor, da su oni svojim imenom ušli u ime festivala. Odlučili su se brendirati tonik koji se zove 3 Cents, koji je vrlo, vrlo, kako bih rekla, profinjen i koji se koristi kao jedan od sastojaka vrlo finih, sofisticiranih, miješanih pića. Tako da je ovogodišnji, sva 3 festivala nose ovu ekstenziju Inspired by 3 Cents. I jako smo im zahvalni jer neovisno o svim našim aktivnostima i apliciranjima na natječaje gdje uživamo potporu kako grada Dubrovnika, Dubrovačko-neretvanske županije, cijelog sustava turističkih zajednica i nekih, nazovimo, tradicionalnih naših sponzora poput Zračne luke Dubrovnik, hotela La Fodia na Lopudu, Lopud 1483, to je Franjevački samostan kojeg smo već spominjali, i tako dalje, još nekih sponzora koji su uz nas. Bez Coca-Cole ove godine ja mislim da mi ne bismo uspjeli s ovakvim programom ići. Tako da smo im beskrajno zahvalni i nadamo se da će i oni biti zahvalni suradnjom s nama i da će se ta naša suradnja stvarno nastavi dalje razvijati. Ali imaš još jednog sponzora koji je shvatio da smo, mislim da je to što nudite na otoku nešto drugačije i koji je rekao da je to priceless. I to je možda najbolji opis ovoga što se događa na otoku, ne? Tako je, Krešo, hvala ti. To je Mastercard koji ove godine ulazi oprezno i ima svoje vrlo, vrlo visoke standarde na koji način se održava i realizira naša suradnja i mi se trudimo da sve to bude upravo tako, da oni isto tako budu zadovoljni, da steču povjerenje i da za dogodine možemo već sad početi planirati zajedno i nekakve, ajmo reći, ozbiljnije zajedničke aktivnosti. Ok, a ja ću Tanu pitati za jedno iskustvo koje ne može, ja mislim nigdje drugdje ni filmaši ni džezeri ne mogu doživjeti. I znam da su svi iznimno zadovoljni kad im ja kažem uzmite kupaće, idemo na Bovu. To je još jedan od naših partnera s kojim smo radili i Tuna Nights i svašta, ali taj doživljaj na Bovi, što ti kažu kad odu sa gliserima na Bovu i vrate se? Ma to im je kao jedan san. Oni dođu na Lopudu, dožive sve to i kao da nije da nije real, ne? Jer oni su isto jako, njima je normalno biti tretirani, ajmo reći, kao second class citizens. Ali kad oni dođu na Lopud, onda mi shvaćamo njihovu vrijednost, koliko su oni nama važni. I kad idemo na mjestima kao što su Bova, kao što su ovi predivne restorani na Lopudu, uključujući Mandrač, Obala,
Dubrovnik, da, mislim, La Vila, sve, mislim, to je sve, to su takve doživljaje za naše glazbenike i za sudionike. Mislim, ovi sudionice, oni očekuju da će biti kao ono... Na sendvičima. Na sendvičima, da, pice i burgeri, ali ne, oni su dio tog iskustva. Ali nešto što sam isto zaboravila je da jedna stvar na koju sam jako ponosna je podrška koju smo dobili od američkih zaklada, kao što su Trust for Mutual Understanding, Mid-Atlantic Arts Foundation i Face Croatia i druge, jer ove američke organizacije vide vrijednost u povezivanju svjetski poznatih glazbenika i glazbenicima iz naše regije i jako smo im zahvalni što su oni nama dali to povjerenje? Da, imaju povjerenje u to što radimo i vide da ima vrijednost u tome. A je li ti bilo teško im, ajmo reći, prodati ideju da radiš nešto u Hrvatskoj? Ili je Hrvatska već pojam pozitivno intoniran kad spomeneš Croatia? Znaju gdje je? Pa znaju naravno gdje je, ali ono što sam ja njima pokazala je zašto je vrijednost dovesti ljudi izvan Hrvatske koji žive u Americi, koji su napravili, jer to je za svaki glazbenik American Dream, ići u New Yorku ili u Los Angeles, živjeti. Nisu svi iz Amerike, ali oni tamo žive. Znači oni imaju nešto iz Amerike, ali ja onda želim to dovesti s njima na Lopudu. I pošto sam ja doživjela moju cijelu karijeru izvan Hrvatske, ja sam htjela dovesti nešto od toga što sam ja imala priliku doživjeti izvan Hrvatske i dovesti to na Lopudu. I ja mislim da te fondacije, oni to shvaćaju kao da to je nešto jako važno. Ne samo za naši ljudi koji dolaze iz Amerike, koji su kao naši kolaboratori, ne? Collaborators i suradnici, da. Da, suradnici, nego to je važno za umjetnost općenito, da imamo tu komunikaciju, a da svi učimo nešto od... Jedni od drugih. Tako je. A Tilda, mislim da tu trebamo spomenuti Društvo prijatelja dubrovačkih starina koji da nisu uložili zajedno sa zakladom koja je sponzorirala obnovu Kneževa dvora, ne bi imali ovu jednu dodatnu prekrasnu pozornicu, da je Knežev dvor iz 16. stoljeća dobio nazad onu svoju funkciju, da je centar nekako života na Lopudu. Istina, mislim, Lopud obiluje tim predivnim lokacijama i mjestima na kojima se događa čarolija. Knežev dvor je sigurno jedna od takvih i presretni smo da možemo koristiti taj prostor, da možemo naše umjetnike dovoditi gore i da umjetnost stanuje tamo gdje mu je mjesto, a to je Knežev dvor. A mislim, tu postoji još prostora, kao što smo već spomenuli, znači taj čarobni vrt hotela Grand, pa park Đorđić Majneri gdje svake godine simbolično, ali već tradicionalno sadimo palme za svaki filmski festival, masline za svaki jazz festival i na određeni način označavamo svoju pripadnost i na otoku. Htjela bih samo još spomenuti da upravo ti naši članovi kluba nam omogućuju da koristimo i njihove prostore koji su privatni, a gdje naši umjetnici imaju mogućnost surađivati, praviti radionice i družit se, a to je toliki mir i toliko jedna predivna atmosfera koju dobijemo. To je na brdu iznad Franjevačkog samostana gdje u tvrđavi ili u vrtovima raznim u tom naselju imamo priliku, znači, nekakvih stvaranja još dodatne atmosfere, dodatnog ugođaja koji se prenosi na naše umjetnike, na naše goste i koji stvara ukupan dojam boravka na Lopudu. Evo, idemo ovih zadnjih 5 minuta televizijskog dijela koji ide pa na lokalne televizije. Mi radimo ovu suradnju sa informativnim portalom Pogled.hr, tako da će vas neće samo gledati, nego će vas i čitati u novom listu Glasu Istre.
Glasu Slavonije, Zadarskom listu i na portalu Pogled HR, pa ćete imati drugi doživljaj, ne samo ovaj video, audiovizualni, nego mi recite još jedno za kraj ovih par stvari. Ja sam nešto načuo da tu nešto i planirate oko Granda ili da se nešto događa oko Granda, jer je činjenica da ste vi sa ovim pristupom skupili ljude, okupili zajednicu, koliko ste utjecali na lokalnu zajednicu i pokrećete li te neke nove stvari da se recimo jedan takav objekat kao Grand, kao prvi armirano-betonski hotel izgrađen 36. stavi u funkciju ponovo i ne samo da koristimo ovaj park za projekcije ili koncerte. Tako je, Krešo. Hotel Grand je zaštićen spomenik, odnosno zaštićena, kako bih rekla, građevna baština ili spomenička baština. Projektirao ga je Nikola Dobrović, to je bilo vrlo revolucionarno tih 30. godina i on je bio u funkciji kao hotel do rata. Rat je učinio svoje i nakon toga se više nije ništa radilo na Grandu. I on naravno propada, međutim on i dalje pruža toliku mogućnost da se obnovljen bude jedno središte života otoka i naša velika želja je, okupljamo se ovdje sa idejama i sa željom da se pokuša kroz određenu zakladu, fondaciju ili neku drugu, ajmo reći, neku drugu formu Grand obnoviti izvorno kako bi mu se vratio život, a to su prvenstveno edukativni, kulturni, umjetnički sadržaj. A ako se tako nešto dogodi, ja vjerujem da ćemo onda tek postati toliko posebni kao otok da nam više neće niko moći konkurirati. A Tana, kakve su dojmovi muzičara koji, moramo reći par stvari, na Lopudu nema auta, povezan je brodom, isključivo sa Dubrovnikom neka kuru vremena brodom i trajektom 6 puta dnevno. Kakav je njihov dojam bio kad su odlazili sa otoka? Pa svi su tužni kad idu doma, jer to im je jedan doživljaj, recimo jedna glazbenica koja je bila na festivalu prošle godine, Nicole Zuraitis, koja je prošle godine isto dobila Grammy za najbolju jazz vokalni album. Ona je pisala u jednom intervju da je doživljaj na Lopudu promijenila cijeli bend, znači cijeli bend se mijenjalo, a oni su išli doma kao drugi ljudi. Oni su nešto pronašli u sebi i u grupi da nisu znali da nisu znali da to može postajati. Mislim, oni su bili tako stvarno changed, promijenili su se nakon Lopuda. To je... Znači jedno transformacijsko iskustvo za sve umjetnike. Ok, to mi je bilo, osjetilo se na koncertu, bila isto ona, Nikola je bila nedavno u Zagrebu i uvijek priča o Lopudu, uvijek kaže da će se vratiti, imali su izvanredan koncert nešto prije tebe u Zagrebu i vjerujem da ćemo imati prilike i dalje slušati. Znači nije samo da je ona dobila Grammy-a, nego je njezin suprug dobio, ali tako, za najveći big band, ili kako recite ispravno da ja ne fulam. Da, Large Ensemble se zove. Dobio je Grammy ove godine, tako da su oni skupili 2 Grammy-a u istoj kući. Evo, idemo na kraj ove emisije. Pozivam vas da nam se pridružite na YouTube kanalu Špice s Macanom. Tamo možete pogledati nastavak razgovora s mojim gošćama, pitat ću ih nešto malo drugačije o njihovim karijerama i o nekim anegdotama koje su obilježile njihov život. Znači kako je Tana upoznala Antonija. Nećete vjerovati ko je krivac za to. Znači jednim klikom pretplatite se na naš YouTube kanal kako bi pogledali i taj drugi dio i preostale nove i one starije epizode podcasta. Pretplata je besplatna, to je samo subscribe gumb, ne morate ništa platiti. Cijeli tekst iz današnje emisije naravno možete gledati i pročitati na portalu Pogled HR. Gledamo se za 7 dana kao i svake subote do sad u 10 sati. Sad ćemo malo pričati o tome tko su naše gošće, a više o njima doznajte na našem blogu, tako da skenirate QR kod koji vidite na ekranu. Ja ću zamoliti produkciju i Tanu i Tildu da nam možda eventualno damo još kakve video materijale da malo pokrijemo tu atmosferu kad pričamo o Lopudu, da ljudi i uspiju i vidjeti malo kako izgleda ta atmosfera i koncerta, i filmskih produkcija, pa i same bove i općenito ta magija Lopuda. Prvo bi ja pitao Tanu, znači Tana
malo o svojoj karijeri, a i ispriča nam taj detalj, znači kako si upoznala Antonija i čiji je koncert za to bio zaslužan? Dobro, hoćemo onda o tome prvo. Ajde o tome prvo, a? Dobro, mislim, ja sam inače rođena Amerikanka, ja sam odrasla u New Yorku i onda sam kad sam bila tineđerica sam došla živjeti u Zagrebu. Ali mama iz Dubrovnika, otac iz Zagreba, ne? Tako je. Samo su živjeli u Americi, ne? Tamo smo živjeli, prvo u New Yorku, baš na Manhattanu, i onda smo se preselili u Connecticut, sat vremena dalje od New Yorka. I tamo sam išla u školu i sve, i onda sa 13 godina mi smo sve spakirali i išli za Zagreb. To je trebalo biti kao family experience 2 godine, a onda 2 su postali 3, 4, 5, 6, 7 i sad je više od 25 godina da su moji roditelji u Hrvatskoj. I ja sam se onda vratila nakon gimnazije, išla na faks, i onda nakon faksa sam se upoznala s Antonijom. A Antonio, koji je inače jedan od najpoznatijih bumljara u svijetu i ja mislim najbolji bumljar na svijetu, naravno ja sam biased, kako bi rekla. Subjektivna. Ali on je stvarno jedan veliki, veliki umjetnik. A on je došao u Zagrebu svirati sa poznatom pjevačicom u džezu Diane Reeves 2007. godina, mislim. To je bilo 2007. A nakon tog koncerta bilo je organizacija da će Oliver Dragojević doći u New Yorku i svirati svoj prvi koncert u Carnegie Hall 2008. I pošto je Antonio bio u Zagrebu, ovi su mu preporučili, Oliveru, ako ideš u New York, moraš nazvati ovog bumljara Antonio Sanchez, on je najbolji, i radite taj koncert s njim. I naravno, onda on je bio bumljar i taj večer bila jedna od najvažnijih u povijesti za sve Hrvate koji živi u New Yorku. Na koncertu su bili ljudi nisu, puno puta sam bila u Carnegie Hall, nikad u životu nisam bila do one večeri u Carnegie Hall gdje su svi samo bili na nogama, pjevali, plesali, to je bilo veliki party u Carnegie Hall. Baš lijepi događaj. A to je vrhunac, znači svirat, imat koncert u Carnegie Hall, to je vrhunac karijere za nekoga u Americi. To je bilo jedan jedini put kad je Antonio svirao u Carnegie Hall. Bilo je sa Oliverom Dragojevićem. I naravno, ja sam bila tamo sa obitelji. Moja mama je, koja inače ima jednu fondaciju koja daje potpore za emerging artists, kako se kaže. Mlade umjetnike koji u nastajanju. Da. Ona je nešto pomogla sa organizacijom jer ona uvijek voli taj spoj između Hrvatske i New York i tako dalje. I ona je tamo njima nešto pomogla, tako da smo i mi imali takozvane box seats u Carnegie Hall. I ja sam bila tamo s mamom, sa tetom, rođaci, svi smo bili tamo, a ja otvorim njihov playbook, ne, ta mala knjižica koju dobiješ u Carnegie Hall i vidim sve ove hrvatske glazbenike koje poznajem, i onda Antonio Sanchez i Jason Linder. Jason je klavirist, Antonio je naravno bumljar. A ja u to vrijeme sam bila studentica na jazz konzervatoriji, tako da sam naravno znala tko su, ali pitala sam se zašto su oni tu, šta oni rade ovdje. I onda je počelo koncert, bilo je stvarno nezaboravno. I na kraju koncerta dali su Antonio jedan otvoreni solo, svi su prestali svirati, Antonio je svirao nekih 15 minuta drum solo, a ja sam bila oduševljena. I ja sam otišla doma tu večer i ja sam rekla, ja moram upoznati ovog čovjeka. Želim stvarno znati kako glazbenik na tom nivou, kako je on uopće bio povezan s Oliverom i kako se to desilo. I ništa, ja sam išla doma i bila pod utjecajem tog koncerta i išla ravno na MySpace. Zapravo išla sam na Google, stavila sam njegovo ime u Google i
prvu stvar što se pojavilo je bilo njegov MySpace, znači prijašnji Facebook. Uvijek kažemo we met the old fashioned way. Da, ali on je bio za glazbu, on je baš bio specijaliziran, krenuo je kao MySpace za glazbu, za muziku, da. Tako je, tako da su bili kao glazbene perfile na MySpace i onda sam išla na njegov perfil i onda sam mu poslala poruku i rekla sam, ja sam porijeklom iz Hrvatske i ja sam bila na tom koncertu i bilo mi je veliki čast vidjeti tebe na pozornici sa našim Hrvatima i pogotovo Oliver Dragojević koji je kao dio kulture, opće kulture Hrvatske. Tako je. I ništa, ja sam... Ostatak je povijest, sad, zato ste nas... Sam zamolila, rekla sam, bila sam na koncertu, jel bi bili voljni ići sa mnom piti kavu i pričati o glazbi. Ja bi stvarno voljela znati kako ste dobili tu pozivnicu sa Hrvatskom, s Oliverom i još htjela sam, bilo je jako innocent, kako je on došao iz Meksika, napravio takvu karijeru, svirao sa Pat Metheny, sa Chick Coreaom, sa, velikanima u džezu. Jer on je stvarno i još dan danas jedan jedini meksički glazbenik koji je u džezu, koji je napravio to što je napravio. Tako da sam bila jako interesirana u to, kako je on dostigao sve. I onda smo se našli i upoznali smo se uživo i bili smo jako dobri prijatelji, nekih godinu dana i onda the rest is history. Ok, ali daj malo samo reci o sebi, znači ti si isto nominirana za Grammy-a, što sve ove godine radiš u stvari, znači ti si profesionalna jazz muzičarka, ne? Od toga, to ti je karijerno se time baviš, ne? Da. Ja sam inače pjevačica, skladateljica i producentica i radim kao samostalna umjetnica. To je moj zapravo posao. Ja sam 2020. godine bila nominirana za Grammy u istoj kategoriji gdje je Nicole Zuraitis, naša glazbanica od prošle godine, što je ona pobjedila na Grammy. Najbolji vokalni jazz album. A to je bilo za vrijeme pandemije. Tako da je bilo i predivno i čudno i teško u isto vrijeme, ali dobila sam tu nominaciju i sve. Išla sam na Grammy dodjele in my living room. Iz tinela, što bi rekli mi iz grada, iz tinela, u tinelu si bila, I od tada radim razne projekte, pjevam glavni vokal u bendu od Antonija i mi zadnjih 3-4 godine smo bili svugdje po svijetu na turnema, a ja sad ove godine radim 2 nova projekta. Sad ja sam i prošle i ove godine sam snimila jedan album čistih dua sa jednim tour de force od umjetnika, uključujući jazz velikane kao što su Bill Frisell, John Patitucci, Adam Rogers, Nicole Zuraitis, Ben Wendell koji je jedan od naših glazbenika na Lopudu ove godine. I ja sam napravila zapravo album, to je prvi put da nisam komponirala originalnu glazbu, nego sam napravila aranžmane mojih najomiljenih pjesama iz svijeta, iz popa, iz roka, od Beatlesa do Bjork, do Billy Joel, nema veze sa jazzom, osim ove aranžmane koje sam napisala za jedan taj instrument s kojim radim taj duo i onda sam stvorila zbor vokalnih harmonija i aranžmane za te vokalne harmonije i to će biti jako interesantno. Evo i za kraj samo moramo spomenuti da je mama Merci Dibona, znači iz plemićke dubrovačke obitelji Dibona i da je ona puno od prvog dana vas, ajmo reći, podržavala i gurala sve nas i vas i nas na Ponti Lopudu da jazz zaživi, tako da zaslužuje da je spomenemo. Dakle. Ali još jedan zadnji detalj, iz New Yorka ste se preselili u Barcelonu. Molim? Iz New Yorka ste se preselili u Barcelonu, što je malo neobično kao... Jesmo, prije 2 godine mi smo odlučili, mi prije pandemije smo bili malo umorni, ajmo reći, od New Yorka.
Odličan je grad za mlade ljudi, ja sam još uvijek mlada, ali nakon gotovo 20 godina tamo ja sam bila malo umorna i htjeli smo živjeti negdje drugdje, doživjeti Europa i još, mislim, moj Antonio se preselio sa 21 godinu u Ameriku. On je sad proveo više od pola svog života tamo, ne u Meksiko, i bilo je vrijeme isto za njega, za nešto drugo. Tako da smo odlučili, to je uvijek bila kao nekakav fantasy, ne, da idemo za Španjolsku, i onda smo malo ozbiljnije razgovarali o tome. Išli smo posjetiti Barcelonu da vidimo da li bi to moglo biti mjesto gdje bi mogli živjeti, i odlučili smo da. Vratili smo se doma i rekli smo ajmo staviti kuću na prodaj, ako prodamo i idemo, ako ne onda back to the drawing board. A prodali smo ovako i onda smo se preselili i stvarno je najbolja odluka koju smo ikad donijeli. Tilda, sad malo o tebi, ti si dugogodišnja producentica, komunikatorica, kulturna poduzetnica iz Dubrovnika. Ovo ti nije prvi festival koji radiš. Što si radila prije, i to je jako bilo posjećeno i praćeno prije Ponte, dok si još živjela u gradu? Pa evo, nekako cijeli moj život je vezan za neku organizaciju, produkciju, i moram priznat da me tu posebno ohrabrio i oblikovao dodatno rad i iskustvo u gradskoj upravi, jer sam imala priliku, radila sam 10 godina na poslovima protokola međunarodne suradnje i odnosa s javnošću u uredu gradonačelnika, i mi smo tad poslije rata krenuli onako samoinicijativno stvarati nekakva događanja sa željom da se vrati život u grad. Nakon rata, gdje su se turisti još uvijek bojali i gdje smo još uvijek bili nedovoljno ponovo posjećeni, pokušavali smo svak na svoj način nešto uraditi, a gradska uprava, odnosno nas nekolicina koja se tamo zatekla, krenuli smo s organiziranim dočecima Nove godine, koji su već i postojali u gradu, ali smo ih mi digli na jednu drugu razinu. I zahvaljujući tom projektu nekako sam shvatila da je to ono što želim raditi u životu. Dala otkaz iz gradske uprave, otvorila agenciju, krenula, i jedan od većih mojih, ajmo reći, agencijskih projekata, odnosno festivala, je bio festival komorne glazbe Đulijan Rahlin i prijatelji, koji je 10 godina živio u Dubrovniku. Svake rane jeseni, u stvari krajem ljeta, koncem 8. mjeseca do sredine 9. mjeseca, u organizaciji Đulijana Rahlina dolazili su stvarno najveći svjetski klasični glazbenici, koji su isto tako na licu mjesta stvarali glazbu i po prvi put zajedno većina od njih svirali, i taj Knežev dvor je bio posjećen, bilo bi 10 do 15 koncerata po festivalu, što je stvarno jako puno, i imali smo publiku koja se vraćala, koja je godinu unaprijed znala rezervirati sve ulaznice in bianco, bez da znaju ko će svirati, samo su željeli biti dio te atmosfere. I moram priznati da je to jedno od ljepših iskustava, a onda kad vas neko prepozna u tom nekom segmentu da se bavite i festivalima i produkcijom i organizacijom, kulturom, umjetnošću, onda dolaze i razne inicijative. Tako da nakon toga smo krenuli raditi jedan festival kojeg smo imali veliku želju da se na neki način da doprinese očuvanju i naglasku na autohtonu klapsku pjesmu, pošto smo i moj suprug Vido i ja veliki zaljubljenici u klapsku pjesmu. Bilo nam je žao što a kapela pjevanje poprilično zamire i sve skupa estrada preuzima. Tako da smo tražeći selektora pronašli predivnog našeg suradnika, doktora Joška Čaletu, kao selektora, i krenuli, radili smo jedno 10 godina, opet do pandemije, festival a capella, znači klape koje pjevaju isključivo a capelu, i to se događalo na Mali Uskrs svake godine, gdje bi jedno 10 do 15 najboljih klapa po odabiru Joška Čalete dolazilo u Dubrovnik, i cijeli Dubrovnik je 3 dana odjekivao klapskom pjesmom. To je bilo isto stvarno predivno. A onda je bio i festival Ane Rucner, Ana u gradu, koja je
de facto inaugurirala jedan event koji je zaživio i postoji jedan od brendova, a to je Pozdrav ljetu kojeg Ana organizira svake godine prvog dana ljeta ujutro u 5 sati sa izlaskom sunca na vrhu brda Srđ. I mene su ljudi pitali pa kao ko će ti doći na to, pa ko će se dići doći u 5 sati ujutro? Ali ja mislim da su ljudi toliko umorni od nečega što je klasično prepoznato, viđeno, doživljeno, tako da je već prvu godinu bilo preko 400 ljudi u publici, ničim izazvani, ničim natjerani, svojom voljom koji su se popeli na Srđ i došli na taj koncert uz svitanje, jeli? Naš jedan od zadnjih festivala u Dubrovniku bio je festival Dubrovnik Festival, znači festival vina, gdje smo nastojali promovirati i nekako staviti naglasak na autohtona vina dubrovačkog kraja. Tako da, eto, korona je prekinula to sve na određeni način, a mi smo se preselili na Lopud i evo, zaživjela je Ponta koja nadam se da će imati još dugi život ovdje. Tana, što je Tilda zaboravila reći? Da vidim, hoćeš li se ti sjetiti. Ono, u čemu uživate i ti, Antonio, i svi mi skupa kod Tilde? Pa, njene torte. Tako je. Pa vidiš, htio sam vidjeti, to će ti to biti prva asocijacija. Ovo se nismo dogovorili. Je li to trik? Nije trik, htio sam vidjeti što će ti prvo pas na pamet. To stvarno moram reći da naravno Tilda je producentica i glava iza cijele platforme, ali ona i video su isto srca i ono srca Lopuda i Mandrač koje je kao naša baza na sve festivale, da li je to film, Bookbridge ili jazz. To što su oni stvorili u Mandraču, to je jedna familija. Mi smo svi tako povezani, ne samo radi lokacije, nego radi njihove vibre i ja mislim da bez njih, bez Mandrača, Lopud ne bi bilo tako kako je. Tako, isto mjesto. Ni naši festivali ne bi bili tako. A koji ti je najdraži kolač? Ajde da čujem sad. Smokva. Je lako kolač od smoke, to sam, ja sam mislio da ćeš mi reći da je onaj tiramisu možda, ali Tilda, otkud ta strast za kolačima koja je ono jedan skriveni tvoj talent, ali svako ko je probao tvoje kolače samo kaže prvo ima li još i kad mogu doći ponovo. Ma hvala vam, mislim vas dvoje stvarno mene hvalite ko da sam ne znam što, ali pa slušaj, ne znam, prvo volim jest slatko, a druga stvar, to mi je došlo kao neka vrsta terapije od kad sam na Lopudu da se da pravim te torte. Nije ni to bilo planirano, ko većina najboljih stvari u mom životu nisu bile planirane, pa tako ni to slastičarstvo, nazovimo ga, ali jako mi se sviđa mi se praviti slastice, sviđa mi se kad imam vremena, što ga nažalost sve manje imam, pa iskušavati neke nove stvari, nešto sama kombinirati. Ali evo, drago mi je da je prepoznato, da se ljudima sviđa i da, evo, nastavit ću dalje, obećavam. Ok, znači za tortu od smokava je recept na internetu, lako se nađe Tilda Bogdanović torta od smokava. Krostata od smokava, ali ne možete, ljudi, ne možete vi baš svi napraviti krostata od smokava ako nemate Kreša u blizini. Jer Krešo je taj koji svako jutro dođe na stablo smokve, nabere smokava i meni donese da ja mogu tu krostatu slagati. Pa, mislim da je to jedna od prednosti od Lopuda, da je ona u stvari od branja do isporuke jako mali rok, da je ono često unutar istog dana sve bude napravljeno, tako da je apsolutno sve svježe i to ono isto što dodatno oduševi ljude, ali činjenica je da svi odu, svi islikaju i probaju i kažu hoćemo probati ponovo Tildine kolače i na tome to je jedna velika, u tome si velika umjetnica također, tako da ja bi ovdje, a ne znam, jesmo li koga zaboravili, još treba koga spomenuti, Vida svakako, bez njega on je u pozadini uvijek nešto brontula, ali
ali je duša festivala, bez njega to ne bi bilo isto. A slažem se, on je moje njorgetalo koje uvijek zna reći onu pravu stvar i koji je tu kad treba i zaštititi i usmjeriti i pomoći. I napraviti reda kad nastane gužva velika. Kad ga mi izgubimo, jeli? Da. Ali ono što želim još istaknuti je to da ja osjećam i da sam sretna da Ponta Lopud živi u lokalnoj zajednici, da nas Lopuđani prihvaćaju, da su dio ove priče u svakom segmentu. Gdje god se obratimo i gdje god tražimo suradnju, pomoć, podršku, sponzorstvo, Lopuđani su dio Ponte Lopud i na tome im beskrajno hvala. Pa ja bi tu završio. Meni je drago da se živi u zajednici, da smo svi skupa postali nekakav prepoznati dio i Lopuda i Dubrovnika, i vjerujem da će Lopud naći ono svoje mjesto koje mu i pripada još u vrijeme Republike, koji je uvijek bio nekako i otok u sredini i glavni otok u cijeloj Republici sa svojim brodovima i Mihom Pracatom i tom bogatom povijesti. Drago mi je da tu baštinu ste nekako našli način kako joj dati udahnuti neki novi život, i pozivamo sve da nam se pridruže ovo ljeto na festivalima. Znači krajem lipnja, krajem lipnja film, krajem kolovoza jazz i sredinom rujna na Bookbridgeu. Hvala vam puno na sudjelovanju, ovako jedno malo neobično, malo drugačije, malo privatnoj špici s Macanom, ali to sve što jedna i druga radite je zavrijedilo da se i predstavi svijetu. Hvala vam na sudjelovanju. Hvala puno. Hvala, Krešo. A mi se gledamo, znači, i dalje na YouTube kanalu Špice s Macanom. Možete nas gledati svaki dan, ali premjerno subotom u 10. Preplatite se, gledajte i prošle i sadašnje, imate ovaj QR kod koji možete skenirati i gledamo se, kao što već znate, svaku subotu u 10. Još samo par epizoda ove godine, pa jedna mala pauza, gdje naravno na Lopudu.